Kulturno-umjetničko društvo Breza egzistira od 2013. godine. Za tako kratak period postojanja ostvarili su zapažene rezultate. Predstavljali su svoj grad širom Bosne i Hercegovine, ali i u inostranstvu. Posebno su ponosni na svoj nastup na smotri folklora koja je održana u Turskoj, gdje su u vrlo jakoj konkurenciji osvojili drugo mjesto. Imamo kratak period iza našeg grada, koji je bio veoma sadržajan i gdje smo jako, jako mnogo uradili koreografija. Ja nastojim da ih učim, odnosno da prenesem to svoje umijeće i igrama iz susjednih zemalja, Srbije, Hrvatske, Slovenije, Makedonije i tako dalje. Kulturno-umjetničko društvo Breza trenutno ima 80 članova, podijeljeni su u tri sekcije prema starosnoj dobi. A tu su i veteranke koje svoju ljubav prema folkloru, ali i iskustvo, prenose na mlađe članove. U kulturno-umjetničko društvo došla sam negdje sredinom septembra, čisto rekreativno, a onda sam poslije stvarno ocijenila da treba očuvati tradiciju, kulturu, nošnju i sve ostalo što pripada ovom kulturno-umjetničkom društvu. Društvo je stvarno vrijedno, prekrasno, lijepo se je družiti s našim narodom, s našim ženama. Ja sam prezadovoljna. Ja sam Iman Bajrić, član kulturno-umjetničkog društva Breza sam 5 godina. Idem u KUD zbog tradicije, druženja i igara. Jedna od mojih najdražih igara je Vranja koju smo igrali na našoj smotri prije 7 dana. Članovi kulturno-umjetničkog društva Breza bili su gosti emisije TV Bingo Show u martu 2019. godine i tom prilikom osvojili su nagradu od 10.000 konvertibilnih maraka. Mi smo ta sredstva veoma kvalitetno iskoristili, nabavili smo novi dio opreme, nešto i muzičkih instrumenata, nešto nam je koristilo kad smo išli u Tursku i moram vam još reći da planiramo i jedan dio sredstava, barem sam ja zamislio da damo humanitarne svrhe. Kulturno-umjetničko društvo Breza je dobitnik 6. aprilske nagrade, najvećeg priznanja općine Breza, i za kratko vrijeme ovo društvo postalo je jedan od simbola i najboljih ambasadora općine poznate po rudarskoj tradiciji.